završili općina Čusa. Vero Sinara Tabora, Sinan došao u Osoj kapi. Gdje sada vidi policajci, carnici? Podignete rampe, upalite rampe, ulazi Miki iz Prnjica i sela Pedića. Sinara Delića, prvi puta premijeno. Od Esada Balkovića, kaže, ostvarili se sad da dođemo preuđiti na ovu veliku Koridu. Ili je biti smešten. Stari mjeren. Ovo bi trebala biti dobra borba unapred, pa ugovorimo što sam jednog drugog vlasnika. Evo ga jedan javljena Karasalihovića. Trostruki je pobjednik Čedarovića, Čedarskog polja. Stari Megdantija. Stari je malo bol, ali još nije za staro ženzo. Jedan od ikeći je našeg kamermana. Obrati pažnju na ovu borbu. Ne zna se ko je favorit, ali bit će borba dobra. Jedna je ono. Ko se traži? Navijam za njega. On je ispred. Sinan Delić, Dolin Šumu. Mjesto prvo. Tvrdo drvo. Ovo odnaće svodno mjesto. Tu drvo posadi. Ne je posjeća, nego posadi. Danas je dan, sredski dan, zaštite, živote oko mi. Ovamo harmonika sina za Inotu Benita, njegove navijače, njegove prijatelje ovdje na Koridi. A dole moramo se, dole kasne pare koje. Moguće crveni. Sinane, sjedi, uživaj, Sinane, čujemo se, Sinane. Nema Sinane, pobijedi u isto ljupu, ne da me ne biće isto. Thank you.
dao se udarati Sirenovu. Uklopio je. Medelje traži i čeka poziciju. Na primjer je stakljena u dosta. Thank you.